masno je jedna od najučestalijih bolesti modernog čovjeka, što veliki broj vas toga nije ni svjestan. U današnjoj emisiji ću vam govoriti što je masna jestra, koji je najjednostavniji način da saznate da imate praktično sigurno masnu jetru. To ću vam reći u danjem dijelu emisije. Znači ću vam jedan specijalan napitak koji pijete svakodnevno, recimo mjesec dana zaredom, i u potpunosti čistite jetru i detoksicirate tijelo i značajno smanjujete bilo koju bolest jetre na potpuno prirodan i siguran način. To ću vam reći u danjem dijelu emisije. Prisutnost masnoće u jetri je normalna. No ako masnoće čine više od 5 do 10% težine jetre, moguće da imate alkoholnu ili nealkoholnu bolest jetre. U nekim slučajevima ove bolesti mogu dovesti do ozbiljnih komplikacija. Masna jetra može biti posljedica konzumiranja umjerene i velike količine alkohola. Ona može biti posljedica čak i kratkog razdoblja opijanja, akutna alkoholna bolest jetre. Vi dobivate masnu jetru, a da vi toga niste ni svjesni, jer se masna jetra dugo ne pokazuje u značajnijim simptomima. Što je više masnoće na jetri, to je veća upala, a nakon masne jetre ćete dobiti fibrozu i cirozu jetre i zadnji stupanj je zapravo sami rak jetre. I reći ću vam sada par informacija što će vas u potpunosti šokirati. Ovo su zadnje informacije, moji dragi gledatelji. Dakle, vjerujte, liječnici koji se bave medicinom prije 30, 40 godina, 50 godina, mogli su pleći svoj cijeli radni vijek da nikad nisu vidjeli da osoba ima masnu jetru. Danas je masna jetra jedan od najučestalijih problema modernog čovjeka. A zašto, moji dragi gledatelji? Zato što se mi svakodnevno drogiramo i sa super lošom hranom i sa nenormalnim konzumiranjem lijekova i naravno sa lošim načinom života. Posljedica specijalno izuzetno loše hrane, nećete vjerovati, najzadnje studije pokazuju da 30% djece ima masnu jetru. Ili možete vjerovati, dragi moji gledatelji, da djeca imaju masnu jetru. Dakle, masna jetra kao takva, vi možete njih imati 5, 10, možda čak i 15 godina, ali sljedeći korak je sigurno ciroza, fibroza jetre i zadnja faza je rak jetre. I ta procedura može proći i 20 godina, jer naše tijelo ima značajnu mogućnost da nas brani od tih problema, čak i desetljećima, ali ne može zauvijek, za Boga miloga. To prevedeno znači, mi kada idemo super lošu hranu, sa kroničnim nedostatkom minerala i vitamina i sa unosom specijalnih vrsta štetnih kemikalija, to radimo svaki dan, sa onom hranom koju kupujemo u dućanima, logično je kad to radimo godinama da naša jetra jako loše funkcionira. I što mi, moji dragi gledatelji, trebamo? Normalno da trebamo početi razmišljati da zdravo živimo od početka i da vi vašu djecu počnete učiti što je zdrav način života. Mi smo to potpunosti zaboravili. Mi smo počeli masovno trovati svoje mozgove sa svime što nam se reklamiraju najveće kompanije na svijetu. Moramo se malo trgnuti jer u rapidnom su porastu sve najgore bolesti modernog čovjeka, tako i rak jetre. Vi toga ne znate jer takvih informacija nema u mediju, a mi koji se s time bavimo svaki dan, mi itekako dobro znamo. Jedan od najgorih bolesti modernog čovjeka će biti bolesna jetra i na kasnije razvijenje citroze, fibroze i rak jetre. To želite spriječiti, za Boga miloga, i postoji mnogi prirodni načini. A kako ćete vi znati praktično da sigurno imate masnu jetru? Vjerojatno prvi pokazatelj da imate masnu jetru je pretilost. Najjednostavniji način da prepoznate masnu jetru kod kuće je da se uspravite. Kada ste se uspravili, trebate izravnati leđa i glavu. Stojite ravno i gledate prema naprijed. Sada pogled spustite prema stopalima, bez da se saginjete prema naprijed sa leđima. Ako ne možete vidjeti vaša stopala, najvjerojatnije imate masnu jetru. Velika količina masnih naslaka u stomaku praktično uvijek znači da imate masnu jetru, a da toga još niste svjesni, jer ne primjećujete rane simptome bolesti. I to je ono što morate voditi računa. I što naravno niko ne vodi računa. Ja ne znam, ja mu radim 5 godina, meni dalje još nevjerojatno da jako mali broj osoba shvaća da smo u kritičnom fazu povijesti čovečanstva. Da nikada nismo više bili bolesniji i nikad nismo gori. I to sve ima u uzroku nekoliko jako interesantnih situacija. Slušajte me, moji dragi gledatelji, mi ne možemo zauvijek biti pretili. Prekomjerna tjelesna težina značajno oštećuje naše tijelo i našu jetru. Ono što zadnje studije isto tako pokazuju, 70% odraslih osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu. Možete zamisliti, osobe, 70% odraslih osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu. Kao što sam rekao, masne jetre ćete najbolje prepoznati ako imate jako velike količine masnih naslaga u stomaku. Jer nemoguće da imate masne naslage svuda oko stomaka da vaša jetra u potpunosti čiste. Nemojte biti naivni jer to apsolutno je nemoguće. Velika količina sala, masnih naslaga sigurno znači masnu jetru. To što vi ne primjećujete rane simptome masne jetre, to je vaš problem.
Ali će problem jednog dana doći do toga da ćete sigurno rapidno oboljevati i to zapravo nikome ne bi preporučio. I šta možete napraviti, moji dragi gledatelji? Vi koji me redovito pratite, znate da unazad nekoliko mjeseci sam otvorio svoj dućan zdrave hrane. I u ovih nekoliko mjeseci o jednom specijalnom dodatku prehrane nikada nisam govorio. Ja na mom dućanu zdravih dodataka prehrane imam najbolje dodatke prehrane na svijetu koji trenutačno postoje i uzimaju se od kompanije koja se naziva Fitline. Sve informacije o kupovanju dodataka prehrane naravno imate dolje ispod video zapisa. Specijalno ću vam preporučiti za sprečavanje masne jetre. Jednom godišnje ćete kupiti nešto što se naziva Celschutz. Celschutz je ovako specijalan dodatak prehrani koji se nalazi u jednoj kutiji gdje se nalazi jedan specijalni prah. Ovaj prah je krcat sa jako bitnim mineralima i vitaminima koje uzimate svaki dan. Ono što dobivate sa Celschutzom, prije svega u vaše tijelo ubacujete selen, vitamin A, vitamin C, vitamin E, naranču, zeleni čaj, kurkuna, aronija, bosiljak, oregano, špinat. Možete zamisliti, moji dragi gledatelji, dakle u ovome samom dodatku prehrani u obliku praha imate nevjerojatnu količinu super zdravih sastojaka u organskim, čistim, preporučenim formama. I vi ako ćete piti jedan napitak sa ovim dodatkom prehrani, prije svega detoksicirate tijelo i poboljšavate funkciju jetre, te se štitite od raka jetre. Jačate imunitet, smanjujete rizik od nastanka raka, potičete plodnost i smanjujete rizik od seksualne disfunkcije. Potičete bolji rad srca i krvnih žila, kontrolirate krvni tlak i smanjujete rizik od srčanog udara. Poboljšate zdravlje zglobova i uklanjate bol, ukočenost i otekline. Uklanjate vidljive znakove starenja i sprečavate nastanak bora. Sprečavate nastanak dijabetesa. Potičete bolji rad kože i kose, uravnotežujete rad hormona i poboljšavate rad štitnjača. Poboljšavate vid i smanjujete rizik od demencije, potičete rad spolnih hormona, potičete plodnost, smanjujete simptome astme i puno toga. Jer možete zamisliti, dragi moji gledatelji, u jednom napitku dnevno to ćete napraviti. Znate kako vam se pravi napitak? Dakle, odete u dućan zdrave hrane, imate dolje informacije, kupite nešto što se naziva Celschutz. Sve što će vam trebati dnevno, bit će vam jedna čaša, treba će vam Celschutz u prahu i treba će vam jedna mala kašika. Uzmete u jednu čašu od recimo 250 ml ili 200 ml stavit ćemo 4 male kašičice samoga praha. 1, 2, 3, 4. 4 male kašičice praha i onda sad dodamo recimo 200 ml vode. Uzmemo 200 ml vode, sve dobro promiješamo. I sve što trebate ovo piti jedan puta dnevno. Ali to može biti jednostavnija verzija. Nevjerojatno ukusan. Dakle, ja vam Celschutz pijem redovito svaki 3 do 4 mjeseca za prevenciju, a vama ću preporučiti da pijete 1 do 2 puta godišnje. Sve što trebate uzeti, uzmete 30 dana zaredom i pijete ovaj napitak. I prevenirate sve ove bolesti koje sam ja vama rekao, uzimajući ovo. Ono što je interesantno za ove moje dodatke prehrane. Oni se čak mogu kombinirati sa svima vama koji nažalost konzumirate velike količine kemijskih sintetskih lijekova. Upravo glavni razlog oboljevanja vaše jetre će biti svakodnevno uzimanje lijekova. Vi ako pijete lijekove smijete piti dakle i ovaj sami Celschutz, izvanredna situacija da smanjite, umanjite dakle negativni utjecaj kemijskih lijekova na vaše zdravlje. I to je moja preporuka za sve vas. Prirodno, sigurno i slično. Vi ukoliko želite čuti moje savjete, ukoliko želite da vas ja osobno liječim i savjetujem, imate mogućnost nazvati Mario Lab Centar. Na brojeve telefona +385 98 9179 200. Ja vam danas radim sa cijelim svijetom i sa pacijentima iz preko 200 zemalja svijeta, redovito svake godine radimo specijalne konsultacije i savjete. Kogod hoće može nazvati iz cijeloga svijeta i ja ću po vašim potrebama napraviti specijalan program nutricionizma i prirodnih lijekova da se prirodno i sigurno liječe vaše bolesti. Ja ću vam dati najbolju šansu da ne dobijete bolesnu jetru ili bilo koju drugu bolest i oboljenja. Nazovite ordinaciju, kupite moje dodatke prehrani. Oni su to napravili svima vama da se poboljšaju zdravlje i ja se toplo nadam da ću vam pomoći kao što pomažem velikom broju osoba. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam preporučiti koji je najvažniji simptom ili simptomi da imate sigurno problema sa bolesnom jetrom. Otkrite ovom video zapisu pored mene, ima tu puno simptoma koji ukazuju osim onih pretilosti i težine što sam rekao. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta, moji dragi gledatelji, lijepi pozdrav.